Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti daleko najvažnije minerale za sprečavanje nastanka osteoporoze. Specijalno ćemo govoriti o jednom mineralu. Što je osteoporoza, koji su glavni uzroci osteoporoze i na kraju emisije ću vam dati jako bitnu informaciju kako ćete ove minerale unositi u najboljim čistim prirodnim formama, da imate najjednostavniju verziju, da ne oboljevate od ovakve teške bolesti i oboljenje. Što je osteoporoza? Osteoporoza pripada jednoj od 5 najčešćih kroničnih bolesti uopće, a 80% svih oboljelih su žene. Bolesti koštanog tkiva, tijekom koje dolazi do gubitka organskog i mineralnog dijela kosti, zbog čega one postaju krhke i lomljive. Zapravo je bolest starije životne dobi i najčešće povezana sa hormonalnim promjenama i kroničnim nedostatkom minerala i vitamina, koji se događaju tijekom starenja. Najčešći i najznačajniji uzrok osteoporoze je postmenopauzalni prestanak lučenja ženskih spolnih hormona estrogen. Prijelomi zbog osteoporoze znatno narušavaju kvalitetu života, povećavaju mortalitet i financijski opterećuju zdravstveni sustav. Najčešće i najopasnije komplikacije ove bolesti su prelomi kralježaka, vrata i bedrene kosti ili ferman. To ono kada ste čuli ili možda ste sami to već preživjeli, padnete i super jednostavno slomite ruku, recimo kuk, ne daj Bože kralježnicu, imate veliki problema. Kao što sam napomenuo, u najvećem riziku ste sve vi žene, specijalno nakon 50. godine života, radi manje lučenja hormona, specijalno estrogena i kroničnog nedostatka ovih vitamina i minerala. Zašto vi nemate vitamina i minerala ključnih za vaše zdrave kosti? To je radi toga što desetljećima jedete izuzetno lošu hranu. I ne samo da iz te hrane ne uzimate ništa minerala i vitamina, jer ova hrana koju mi danas jedemo je u najvećem broju slučajeva krcata kemikalijama koje ne samo da nemaju minerala i vitamina, nego u sebi imaju nešto što se nazivaju antinutrijenti. Da lakše ovo razumijete, vi ako ćete danas pojesti keks, čokoladu, picu, hamburger, popit ne znam, alkohola ili slično, vi u vaše tijelo unosite 0 minerala i vitamina koji vama svaki dan trebaju, a usput unosite nešto što se naziva antinutrijenti. Ti antinutrijenti uništavaju ono i ono malo minerala i vitamina koje vi jedete svaki dan. I to je ono kad pojedete ujutro, ne znam, peciva, bijeli kruh, zalijete sa, ne znam, nekakvim mlijekom ili ne znam čime, mažete nekakve štetne namaze, vi dakle kad to radite godinama, budite 100% sigurni da ćete imati kroničan nedostatak ovih minerala i vitamina. Jer mi minerale i vitamine, osim izuzetno rijetkih, mi njih moramo uzimati iz hrane. A kako mi njih ništa ne uzimamo iz hrane, imamo kroničan nedostatak minerala i vitamina. I zbog toga između ostalog dobivate naravno osteoporozu. Koštani sustav je stalno izložen velikim opterećenjima. Kako bi sve to mogao izdržati tijekom života, mora se često obnavljati. Tu zadaću izvršavaju osteoblasti, osteoklasti, odnosno koštane stanice, a kost je izgrađena od koštane tvari i koštanih stanica. Stanice kosti odgovorne su za stvaranje koštane tvari. Organizirane u obliku mreže koju čine međusobno isprepletene elastične niti kolagenskih vlakana. U toj mreži su minerali spojevi kalcija i fosfora koji kostima daju čvrstoću i otpornost prema mehaničkim opterećenjima, dok elastična mreža koštane tvari služi kao amortizer sila koje djeluju na kost. Mineralizacija kosti pod nadzorom je hormona, mineralnih tvari kalcija, fosfora, vitamina C, D i K, organskih sustava i okoliša, a poremećena ravnoteža unutar spomenutih čimbenika dovodi do procesa razgradnje, odnosno demineralizacije kostiju i osteoporoze. Hormoni, loša prehrana i još povrh svega toga kreće enormno konzumiranje lijekova. Mnogi lijekovi koje vi danas pijete, rekao sam ovo specijalno vezano za žene, uništavaju vaše kosti. I ono što veliki broj vas ne zna, osteoporoza je vodeći uzrok invaliditeta u svijetu. Dakle, vam to iko ikada nekada rekao. Dakle, vi kad padnete drugi puta imate osteoporozu, vama kosti ovako puknu i vi lako možete ostati u kolicima ili slično. Samo radi toga što vi imate dugi niz godina
lošeg načina života i slično, onda dobijete ovu vrstu problema. Druge pridružene bolesti, neadekvatna prehrana, nedostatak fizičke aktivnosti i genetska predispozicija. Taj proces mogu ubrzati i dovesti do patološkog smanjenja koštane mase, osteoporoze. Fizičko opterećenje potiče odlaganje i kalcifikaciju kosti. Neliječena hipertireoza pojačava aktivnost osteoklasta i koštanu pregradnju. Osteoporozom se gubi kortakilna i spužvasta kost. U muškaraca dolazi do stanjenja, a u žena do gubitka spužvastog koštanog tkiva. Vitamin D je neophodan za apsorpciju kalcija i njegov manjak izravno utječe na količinu kostiju kalcija. Nedovoljno izlaganje suncu smanjuje apsorpciju kalcija i tako počinje mineralizaciju kosti. I kao što ste dobro shvatili, mi imamo kalcij, imamo apsolutno nešto što se naziva fosfor, koji su ključni za ovaj dio zdravlja vaših kostiju. Međutim, broj jedan mineral koji će vama apsolutno trebati da spriječite nastanak osteoporoze, osim kalcija, osim fosfora, biti će apsolutno mineral bor. Mineral bor je jedan od onih manje poznatih minerala, osim vi koji me recimo gledate redovito, to o tome nešto znate, ima nevjerojatan utjecaj na zdravlje kostiju i zdravlje naših zglobova. Ovaj izniman mineral pomaže boljoj funkciji mozga, živčanog sustava, hormona. Podržava funkciju vitamina D, podržava funkciju bitnih antioksidanasa našega tijela, koji se naziva glutatoin i katalaza. Prirodno smanjuje stres i anksioznost, sprečava nastanak dijabetesa i puno toga. On kao mineral je poznat stoljećima. Međutim, tek u zadnjih 10 do 15 godina imamo bitne znanstvene dokaze njegova djelovanja. Svi koji imaju artritske promjene mogu očekivati smanjivanje bolova, oteklina, bolju funkciju zgloba. Potiče puno bolju funkciju hrskavice zgloba i štiti od propadanja. Žene u starijoj životnoj dobi, posebno nakon 50. godine života dobi, ga mogu uzimati za prevenciju osteoporoze. Bor potiče mineralizaciju kostiju, pomaže kalciju i magneziju te potiče bolju funkciju vitamina D. Zato je mineral bor ključan da ne dobijete osteoporozu. Jer vi kada bora imate u vašem tijelu adekvatno, vaš kalcij, vaš fosfor, vaš magnezij i vaš vitamin D bolje radi. Jer on veže sve ove nutrijente u puno bolju funkciju u vašem tijelu. I što vi, moji dragi gledatelji, trebate? Dakle, trebate prije svega uzimati bor svakodnevno. Specijalno vi, rekli smo, koji imate 45-50 godina i ako ste žena. Još ako pijete velike količine lijekova. Vi ste u iznimnom riziku od osteoporoze, kasnije u trajnog invaliditeta radi padova i lako lomljivih kostiju. Problem je što mi ovu hranu koju danas jedemo praktično nema ništa bora. I druga najjednostavnija verzija da vi bor unosite u vašem tijelu zajedno sa kalcijem, magnezijem, fosforom, vitaminom D je uzimanje visoko kvalitetnih dodataka prehrane. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvo, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje vas čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona plus 385 98 9179 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sad me slušate iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog
cijeloga svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite, prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.